Broj 19 Tomislav. Navijači Marsonije i svi ljubitelji nogometa koji prate ovaj klub dočekali su najuvjerljiviju pobjedu ovog proljeća. U 25. kolu treće lige Sjeveroistok u susretu klubova iz jedina dva grada s područja Brodsko-posavske županije, Marsonija je sa 3:0 nadigrala Slogu iz Nove Gradiške. Pobjeda bijelocrnih mogla je biti izražena i s većim rezultatom da na golu Sloge nije bilo odličnog Marka Maričevića. S druge strane, također sjajan na vratima Marsonije bio je Ajdin Memović, koji je kod 1:0 gostima skinuo čisti zicer za 1:1. Pa dobro je, iako smo se bojali prije utakmice, jer bez tri vezna igrača smo ostali, Šimac, Katanić i Letica, tri vezna igrača su nam bila povrijeđena i stvarno nismo očekivali ovak dobru igru i pobjedu. Oni su igrali na kontre, mi smo znali kako će oni igrati, međutim i Memović je intervenirao kod 1:0, imali su šansu da izjednače, ali na kraju smo imali sreća ili zasluženo pobjedili. Dvojbeni 1:1 za mene, ali dobro, tu je sudac bio blizu, dosudio je za domaćina 1:0 u 15. minuti. Poslije toga u poluvremenu se dogovorimo, znači raditi fazu obrane, odraditi, znači svakog svog igrača biti blizu, jer znali smo ako Marsonije uzmemo posjed lopte i sve da oni tako reći neka panika, ne znam šta. Vratili smo se dobro, imali smo preko Marka Filipovića, znači mrtvu šansu gdje je golman njihov fantastično ga sačekao je branio i sve. Poslije toga smo još jedan udarac Marka imali isto kod 1:0 i sve je poslije toga dobivaš za 2:0 i 3:0 i greška moje obrane, jedan drugog napucaju i to je tako. Utakmica između Marsonije i Novogradiške Sloge bila je sadržajna svih 90 minuta, tako da je 200-tinjak gledatelja vidjelo dobru nogometnu predstavu. Gosti se nisu došli braniti, već su i oni imali svojih dobrih pokušaja. Prvu prigodu imao je u 10. minuti Mišić, ali je Maričević na golu Sloge pokazao svoje kvalitete. U 14. minuti se u novoj prigodi za domaće našao Sivrić, kojeg je proigrao Gudelj, ali je Maričević i ovoga puta bio na mjestu. U toj istoj 14. minuti sudac Menđušić iz Vinkovaca dosudio je kazneni udarac za Marsoniju, nakon što je Josip Gospočić u svom kaznenom prostoru povukao Gudelja. Siguran izvođač za zasluženo vodstvo Marsonije od 1:0 bio je Hrvoje Mišić. Mogla je ekipa trenera Braslava Ostojića povećati rezultat u 30. minuti, ali je dobar pokušaj Begića i slobodnog udarca još bolje obranio Maričević. Bijelocrni i dalje napadaju i traže drugi pogodak, a onda se u 35. minuti u prilici našao i Sivrić, međutim šutirao je malo pokraj gola. Sadržajno prvo polovrijeme zaključio je u 38. minuti Gudelj, čiji je udarac obranio Maričević, ali je pomoćni sudac Vučko iz Otoka označio zaleđe. U drugom poluvremenu Marsonija i dalje nastavlja svoju dominaciju, pa se tako u 49. minuti u prigodi za 2:0 našao Mišić, koji se nakon lijepe akcije Gudelja proigravao s Maričevićem, ali mu je ovaj uzeo loptu. Za goste je 59. minuta bila ključna, budući je taj Mišićev promašaj mogao kazniti Filipović, koji je imao čisti zicer za 1:1, ali je odlično reagirao domaći vratar Memović, koji je spasio siguran pogodak za moguće poravnanje. Pa dobro, bilo je posla. Evo prvo želim čestitati svojim dečkima na odličnoj utakmici. Kao što smo vidjeli u početku utakmice i tvrda je bila utakmica kao što smo i očekivali. Uvijek protiv Marsonije je tvrda, svaka se ekipa nabrije. Kao što smo vidjeli, napadali smo, lopta oče neće ugol, na kraju nam se trud isplatio i pobjedili što je zasluženo. Nama je cilj što veći broj mogućih bodova da uzmemo i sad sljedeća cibalja, idemo to pobijediti ako Bog da. Sve dvojbe oko pobjednika ove utakmice otklonjene su u 64. minuti nakon što je sve napravio Gudelj, dok je Mišiću preostalo samo postaviti nogu za 2:0. Imao je Filipović u 74. minuti još jedan dobar udarac koji je otišao malo pokraj gola, dok se u 80. minuti i Gudelj mogao pisati među strelce, međutim Maričević je još jednom spasio svoju mrežu. Ipak se Gudelj upisao među strelce u 88. minuti, te nakon što je izborio kazneni udarac i asistirao Mišiću za drugi gol, sada nakon ubačaja Balentovića zabio za 3:0. Mogla je Sloga u 90. minuti postići barem počasni pogodak, ali je udarac Marjanoviću obranio Memović. Do sad je svaka utakmica bila patnja gdje smo mi bili možda malo dominantniji, možda u nekom segmentima igre podređeniji protivniku, ali mislim da danas odigrali dobru utakmicu. Dobar protivnik koji se nije, moram ih pohvaliti, došao i zatvorio, nek su izašli, igrali s nama i u tom nadigravanju mislim da smo mi iskoristili svoje šanse koje smo imali i mirnu utakmicu priveli kraj. Tako je Marsonija došla do svoje 10. pobjede u ovoj sezoni i plasmana na 5. mjesto, te za 4. Belišćem zaostaje 4 boda. S druge strane, Novogradiška Sloga je sada na pretposljednjem mjestu i ima isti broj bodova kao i 14. Bjelovar.